Dragi prijatelji, veliki pozdrav svima. Radujem se. Radujem se što danas na u petu korizmenu nedjelju slavimo misiju. Radujem se što sam svećenik i što vjerujem u Isusa Hrista. Nadam se da se i vi radujete što vjerujete u Boga. To vam je najveće blago. Pričam, jedna gospođa došla susjeda kod nje i kaže: a što je kod tebe toplo? Da, toplo. Kod susjede. Naložila. Grije. Da li je nama toplo u crkvi? Da li su naše obitelji tople? Da li rado idem kući? Mi smo došli ovdje da prozračimo dušu, kao ono, otvori prozore, da iziđe ono od spavanja, od dima, od pušenja. Otvorimo prozore, uzmimo ovog duhovnog zraka. Treba živjeti kod kuće, nije lako. I ovaj naš duhovni i fizički život ja bi usporedio danas sa onom skijaškom disciplinom, slalom i veleslalom. S onom strminom kojom hrabri momci i cure se spuštaju i kad dođu do kraja dobiju odličje. Janica, Ivica, sjećate se. Cijeli narod na rogama slavi. Kakva je to strmina? Kakav je naš život strmina? Kud mi vozimo? Što nas sve čeka u životu? Koja su to iznenađenja? Kršćanska iznenađenja. Nema u nas ništa ravno. Gledajte, u Isusa Krista. Sama iznenađenja. Uđeš među svoj narod koji spašavaš, a on pribija, on meće krunu, on pljuje po tebi, on te ponižava. To je put. Zato vam preporučujem da nas zagrlimo svoj životni put, taj svoj slalom, te kapije. Znate, da ispadnu neki, razbiju se od ogradu, polome, ali liječe se i ponovno skijaju nakon 2 godine. I tako se i tebi i meni može dogoditi. Padneš, posustaneš, razbiješ se, rastaneš se, ali nakon nekog vremena shvatiš šta je ovo, vratiš se svojoj obitelji. Počneš u drogu, alkohol, 5 godina, ništa vidiš, vratiš se ponovno na to skijalište. Vraća se u stazu spasa, to je sada spasa, taj slalom, to je avantura, to je neizvjesnost, ne znaš što će sutra biti. Dragi prijatelji, to je biti kršćanin. Ništa ne razumiješ, a ideš. Svetog Josipa smo slavili. Josip ništa nije razumio, nego je rekao: Bože, vjerujem, prihvaćam Mariju za ženu svoju. Pazite, prihvaća. Danas prihvatimo križ. Čućemo u nedjelju. Svi viču: Hosana sinu Davidovu, zakri dana, raspni ga. Pazite vi te sramote ljudske. To smo mi, to sam ja, svećeniče, i ti si prikovao jedan čavao na Isusove ruke. Svojim životom nedoličnim, neurednim. Danas zažalimo za to. Zažalimo. Ne što smo ispali iz te kapije, ne. Nego što nismo išli do kraja. Što nismo išli do mise, do vrhunca, do Jeruzalema novog. Evo, Bože, oprosti najprije meni. Znam da sam grešnik i slab. I zato što sam slab, ponosan sam na to. Šta misli da sam jak? Bio bi Bog. Bog je Isus, On je jak. Zato sve Isusu predajem. Ti si moja sigurnost, ti si moje sve, kaže jedna pjesma. Danas kad čovjek promatra oko sebe ovaj slalom, ovu našu avanturu, ovu nesigurnost, onda se podsjeti
Pa zašto bi nama bilo drugačije nego prvim kršćanima koji su žrtvovali svoj život, samo idu na misu i ostanu bez glave? Koji su bili spremni, ovo što Isus danas govori, ko bude za mnom išao, taj će bit će mu kao meni. Zato psalmist i kaže: smiluj mi se Bože po milosuđu svome i po velikom smilovanju izbriši moje bezakonje. Smiluj mi se Bože. To su riječi koje u korizmi odzvanjaju. I kad bi mi bili iskreni, ovaj križni put bismo samo jedan put pročitali ili došli sami u crkvu i onda živjeli svoj križni put. Ne čitali stalno ovaj. Zagrli sebe sami i rekli: Isuse, ja sad idem za tobom, sad ja tebe slijedim, sve ću prihvatiti, bolest i sramotu i poniženje i uvrede, i ja ću ići takav, e to je križni put. To je njegov, moj, zalijepit za ovo, kao naljepnicu. Ići za njim, e to bi bilo pravo. Jel' tako? Nije. Dakle, vidite, korizmeno vrijeme nama daje neku novost. To je novost u crkvi, novost u svijetu, trpjeti i to smatrati ne uvredom, nego spasilačkom stvarnošću. Meni reče jedan, kad sam govorio o ovome slalom, znate šta mi je rekao, šta bi on objesio na te motke? Prvo bi objesio šunku, drugu litru rakije, treću bi stavio kobasicu, a na kraju čobanac. To bi bile naše zapovjedi. A mi iskačemo iz tih zapovjedi. Pravimo slalom bez Boga i zato ne možemo doći do cilja. Stoga ovo naše promišljanje danas i ovaj naš glas neba treba nam biti vježbalište. Vježbati se do vrhunskih rezultata. Vježbati se. Kaže, u Kini ima neka škola u koju idu djeca i mladi, a u toj školi nema vatre, nema vode, idu u planinu po vodu, nema struje, nema ničega od ugode ovog svijeta. Zašto? Jer se oni pripremaju na visoke dužnosti. Šta misliš? Mogu ići na visku dužnost kad prođu tu terapiju, kad prođu kroz vatru i vodu. E vidite, šta mislite što kršćani mora proći da dođe do Kraljevstva nebeskog? A to su veliki uspjesi. U korizmi bismo i mi htjeli susresti Isusa kako ovaj Grk veli. Grci dolaze u zajednicu, preko apostola idu do Isusa. Preko apostola. Preko nas neko mora vidjeti Isusa. Ja nekad idem ulicom i mislim, da li onaj mali vidio u meni Isusa? Ne znam. Da sam dobar, da sam plemenit, da sam darežljiv, da sam velikodušan. To je, vidiš Isusa. To je Isus. I sad ovaj Grci, to stranci, dolaze vidjeti Isusa. A šta on njima kaže? Tko mrzi svoj život poradi mene, taj će ga dobiti. Tko hoće biti za mnom, ići neka bude poslužitelj. Isus odgovara, to je taj put. Ovi dana mi je ispričala jedna osoba, jedan ovako događaj koji me, mogu reći, i obradovao, ali potresao. Ima jedna obitelj negdje u središnjoj Hrvatskoj, to je mješoviti brak, Srbin i Hrvatica. Nevjenčani, nevjernici, imaju troje djece, fakultetski obrazovani, nisu i krstili, kaže, nek oni to naprave kad odrastu. I sad cura je našla ovdje negdje u blizini katolika momka. Došla kod nje u posjetu i kaže on, ajmo na misu, a kaže, šta je to misa? Onda on joj kaže, eto, ako ti još se za mene udat, ti bi se trebala krstiti. Ha? Šta sad?
Kaže ona, može, dajte mi sveto pismo i ja ću čitati to sveto pismo. Slušajte sad. I kad pročitam sveto pismo i kad budem uvjerena ja da mogu živjeti tako kako piše, ja ću se krstiti. A ako ne, neću se krstiti. Neću varati ni Boga, ni sebe, ni crkvu. Hvala ti lijepo. Pa Bože, šta je ovo? Kako to dijete vidi što je biti vjernik? Što to znači krstiti se, ucijepiti se u muku smrt Isusa Krista i uskrsnuti? To je to. Ja sam mislio, mi moramo svi ponovno ići u školu i ponovno pitati velečasni, hoćete li vi nas krstiti, jer ovo što mi radimo ne odgovara svetom pismu. Vjerujte. Možda kod vas je tako, daj Bože da je. Da vi odgovarate. To znači, dođite i vidite kršćanina i vidjet ćete kako izgleda Isus. Dođite u jednu obitelj. Još mala kaže, u susjedstvu te obitelji ima jedna starica. Slabo je ko posjećuje. I sad kažu oni, njih dvoje, troje, idemo danas na križni put, u crkvu. Ona kaže, dede, nemojte vi ići na križni put. Odite tu babu, posjetite, okupajte, nije se kupala mjesec. E, to je križni put. Pazite vi, ona je nas opomenula. Nekrštena nas opomenula. Vidite, ne preskači bližnjega. To je korizma. Meni nekad kažu neke starije žene, ne možemo ići u crkvu. Djed mi je, bo djed ti je crkva služi, djeda pobožno onako smireno ne vići na njega, Bože jedini, nikad ne smiješ ići u crkvu. Služiš crkvu, to je crkva, ti služiš čovjeka koji u kojima je Isus. Pazite vi, ne nije ga dala u dom, nego ga služi, e to je to. Služi ga. Služi Isusa, Isus je u tom čovjeku. Ako budeš poslužitelj, bit ćeš moj učenik. To je taj događaj, to je vjera. Mahatma Gandhi je rekao, kad su ga pitali zašto on nije kršćanin, pa kaže, ne mogu biti kršćanin, jer se ono što piše u pismu nikako ne slaže. Jedno govorite, a drugo radite. Zamislite se vi da se Mahatma Gandhi dao krstiti, cijela bi Indija bila katolička. Ali vidio je, nije to u redu. Vidio je majku Tereziju, ali to je bilo malo, jer majka Terezija nije sva crkva. Drugo, mi smo kršćani jako bezvoljni. Evo pušači. Šta piše na kutiji? Ubija. Pušenje ubija. Pa one usne ovake raspale se, pa pluća se raspala. A ona, vidim sad ove kafiće, malo dvije žene starije sjede. Puše li puše, Bože, frizure dotjerali sjede, kutije samo vrcaju cigare. Ne vidi da to ne valja. Nemamo mi više volje. Nemamo više volje prestati pušiti. Kako ćemo imati volje prestati vikati, psovati, urlati? Nemamo volje. Ono što mi ubija tijelo neću, a tek ono dušu. Gdje nam je? Nemamo snage. Čovjek koji danas putuje kroz ovaj svijet mora biti odvažan i u Isusu Kristu tražiti snagu. Naš poznati glumac Alan Delon, ja ne gledam filmove, ali kažu da je to jako poznat glumac, kaže sljedeće za ovaj svijet. Pazite, on koji je sve pare pokupio, sve Oskare, sve ono što se može u filmu, kaže, dobiti, on je dobio, kaže sljedeće. Spreman sam otići s ovog svijeta, pazite. Povraća mi se od ove ljudi. On gleda nas sve. Sve sam proživio i vidio. Povraća mi se od epohe, jer nema više poštovanja prema nikome. Niko ništa poštuje. Ne znam sam šta, da li se žalim ili da plačem. Sve se vrti isključivo oko novca, rekao je legendarni Francuz. Krasno. Glumac kojemu ništa nije sveto, ništa veliko. On je došao do spoznaje, ne vrijedi ovo ništa. Gledajte, onda dolazi drugi dio
Isus kaže da je on zrno žita. Ako ne strune, nema ništa. Ako ga ne ubiju, ako nema ove 14. postaje, nema spasenja. Oče, zar me ne čuješ? Oče, zar ne čuješ da ti sina ubijaju? A otac šuti. To je najteža šutnja koji ikad svjedoči. Vapi je Isus, a otac šuti. Jeste li ikad vi tako vapili? Jeste, sigurno. Vapite, niko ni šute svi. Baka viče, znaju da ne si mi vode, a ona pošli tamo gleda televiziju. Šuti. Kakav je to mu, koja je to nutarnja bol kad tako nešto doživiš? Zato zrno mora umrijeti. Ja moram umrijeti kao svećenik da vama bude lijepo. Ja sam rekao, ja moram biti umoran do znoja, a da ste vi svi ispoveđeni. Umoran, to je dobar umor. Vi morate umirati za svoje ukućane, umirati za susjeda, umirati za ono kojeg susretneš, da te nema. Zrno mora strunuti, raspasti se, a onda klica dođe. Naš dragi svetac Stepinac 1939. godine doveo je u Brezovicu kod Zagreba bosonoge karmeličanke iz Austrije. I kaže, kad je zatvorio klauzuru, znate, tamo gdje ne sme ulaziti niko osim njih, rekao je sestrama, ili budite kakve treba, ili budite nikakve. Pazite Stepinca. Doveo je da mole za hrvatski narod. Znao je koja je to snaga, molitva žrtve. Cijeli život si u rešetkama, cijeli život bez mesa, cijeli život postiš, moliš, krv iz usti vidi da ti moliš. Rekao je nama, vi trebate da pomognete spasiti naše obitelji. Svećenik treba biti kakav treba ili nikakav. Obitelj treba biti kakva treba ili nikakva. Slušajte, kakva treba. Mladež naša, djevojke naše treba biti kakve treba ili nikakve. To se uči na križnom putu. Zato ja vama rekao ono prije, križni put svoj, zagrli svoju čistoću. Kako je to teško čuvati. Kako je teško sačuvati vjernost u braku. Bože moj, pričaju ljudi velečasniji. Suze lijem, ma vidi one žene, išao bi s njom, ne mogu, vjeran sam. Vidite, to je križni put. Tako trebaš. To je ta korizma koja nas nudi da strune. Da strune one naše strasti, da strune one naše želje, one naše pohote, one naše oči koje gledaju, rasuli smo si oči, sve vidimo, izloge. Strunuti. Bože, pomozi nam da strunemo za tebe. A onda na kraju iz te truleži našega tijela izniče duhovni izdanak, vječnost. Isus nije htio ostati kao zrno u žitnici, nego se predao za nas. Mi smo sada staračka nacija, Europa. Pazite, čak Kina je staračka nacija, oni su zabranili, samo jedno dijete smio. Sad, kaže, cijele generacije, samo se slažu, umiru, nema ko raditi. Ajmo sad rađati djecu, sad neće niko. Staračka Europa. Bože moja, Europo moja. Sveti Benedikt, zaštitnik Europe, ne makar ko nego, ne sportaš, ne glumica. Sveti Benedikt, rekli su oni kad su znali Boga i vjerovali, pa su rekli nama treba sveta zaštitnika. Zato i vi, draga braćo i sestre, kad budete čuli da vam snaja rađa unuka, recite nek se zove Sveti Benedikt, Benedikt. Nek se zove Ivan, Alojzije. Nemoj se stiditi tog imena. Kaže dugačko, pa izgovori ga, ima vremena. Kristijan, Kristijanin. Dragi moj Bože, evo naša korizma izmičena. Ova korizma, ali naša životna je ta stalna. Tvoja korizma je stalna. Viš šta ima kod tebe.
Kad malo popraviš, vidiš, Bože, šta mene sve muči. Koje ja boli, ti podnosiš, gleda, šta ti pati sve. Ali uzmi, prihvati, reci, Bože moj, smiluj mi se, Bože, po velikom smilovanju svojemu. I izbriši moje bezakonje, s tobom, bez tebe neću nikuda. Danas je evo prilika da se pomladimo, da radimo na sebi. I kaže jedan župnik jednoj bakici, pa bako, vi ne možete ići na misu, imate koliko ste na televiziji misu. Molite sa baka, veli župniku, sinko, hoćeš li ti meni sutra reći da ja jedem preko televizije? Ha? Ko će mene raniti? Mora neko doći. Otići u pekar, otići po šalicu mlijeka i reći, bako, evo ti mlijeko. Da, da, to je to. To je snaga vjere. Baka pametno zbori, pametno razmišlja. Ne dajmo se zarobiti. Budimo vjernici i budimo spremni na žrtvu poput prve crkve, poput prvi onih kršćana koji su bili mirisali na Isusa Krista. Još je miris Kristov odjekivao od Isusova groba do Rima, skroz po Europi, i oni su rekli, da, ja vjerujem. Vjerujem u Isusa Krista, Sina Božjega. Vjerujem u skrsnuće mrtvi i život vječni. Amen. Fajdi si Marija.